Njima je stalo. Oni su naučili na takav način. Prema tome, taj kolektivni zapad je naučio da živi na krvi i znoju ostalih naroda, nažalost, ali ostali narodi se na nekakav način svesno i osvešćuju se. Prema tome, to je najbolja činjenica narodi u Africi. Tako da u svemu tome treba kazati da je ipak jedna luča, svetonost, luča koja tu svetost slobode provodi, da je ipak Rusija zajedno sa Kinom u vidu toga BRICS-a. BRICS koji pronosi luču slobode, luču ekonomskih sloboda, kulturnih sloboda, nacionalnih emancipacija i tako dalje, a toga su željne te sve zemlje, jer one neke još uvek u kolonijalnom, a neke u neokolonijalnom odnosu, tako da taj BRICS je jedan novi svetski poredak, nadamo se bar da će biti i da ćemo dobiti jedan multipolarni svet.